gdje si ima? Aj, kako Lala, kako? Čekam usika. Pa jedno slikate, haj, kako Lala? Lajka. A kako zamisli dobiješ? Bingo. Pa kako, gdje Samo pokažeš? što bingo. Pa kako? A kako ćeš ti reći babi za Gajetana? Kako? Loge. A gdje reći kako ćeš reći babi? Papek, babo, tatano, sati. Ko? Tatano. Gajetano, kako ćeš mu reći? Tući. Trući šome. Tući, jaki se tući, ona se šaki. Ko svoga? Da, A? anša. A gdje će naš babi spavat kad dođe? Gdje se papa? Nemoj se popet pašćeš, a gdje će naš babi spavat? Kod mene. Kome? Kod koga će spavat? Kod mene. Kod mene. A kako rekne? Oj, Oj, kvaš. i kako udari čombe? I kvaš tamo. I rukvaš i čombe. Kako Dini padne zvučnik na glavu. Kako? Pakličko ti se budi. Ja, a da još jednom onu reklamu zamisli. Ajde, ustani. Kako zamisli? Da bi bingo. Pa kako? Sam si da bi bingo. Pa gdje ukrivi se i pokaži kako. Sam si da bi bingo. A kako no? Dobiješ. A šta ima Lala na slikama? A gdje ćeš ti ići kad budeš imao godina? Mama. A gdje ćeš ići kad budeš imao godina ko Bato? Gdje ćeš ići? Noge. Ićeš trenirat se. Gdje me noge? Aj fino, ustani i govori mami, gdje ćeš ići kad budeš imao godina? Ja. A gdje ćeš ići? Kad nije Pa gdje? učku. U školu. A gdje me noge? I šta onda? Šta radi nastavnik? Ja djeće mi da svoj čvoku. Čvoku. I šta onda? I Da ime. Vako go. I? Ja vako. Ja. A malo pada i po ime koljena. Koljena. I gdje te mama vodi? Kako koju. I šta ti radi Gokve? Stavim. A? Gips. I šta ti onda mama stavi? Djed. Led ledeni. Pa ja, i ko će plakat?